Ćao svima, dobrodošli u novi video. Dobrodošli u studio, ljudi. Ne mogu da vjerujem da radim make-up video za domaći kanal. Usput, jela sam baranu, sam sedam. Mislim da ima ništa. Sam toliko dugo radila, ali danas želim da vam pokažem kako sam dobila ovaj ovdje look. Ovo oko mi izgleda, ne znam što bi ovo, ovo oko mi izgleda toliko malo sad, zato što sam skinula šminku, upravo sam snimala ovaj video za Instagram i TikTok, jedna sam odlučila, rekao želim da vam pokažem kako ja kreiram make-up look, kako vama brzo i jednostavno se našminkat i kombinovati ovako neke moje omiljene sjene, ukoliko su i vama omiljene sjene, znači govorimo o smeđoj, govorimo o nude bojama, o boji mesa, gliteru, trepušama, i tako neki mali quick glam. Samo sekund da popravim obroje. S obzirom da nisam dugo snimala, dosta vas mi je pisalo jako često šalje poruke da li će biti make-up na domaćem kanalu, da li će biti tutorial na domaćem kanalu, hoćeš li snimati takvu vrstu videa, iskreno odlučila sam da hoću jer ukoliko ima vas koji želite da nešto naučite, da možda uhvatite neke trikove, ja sam tu da vam pomognem. Također, ukoliko želite brze videe, tutoriale to možete pogledati na Instagramu i na TikToku. Yes. A još jedna stvar, nekome kome nije interesantan make-up, vi onda preskočite ovaj video i idete na neki drugi. Još jedna stvar, ja nisam profesionalni šminker, nisam moja make-up artist, ja sam jednostavno samo djevojka koja voli žena, trudnica, koja se zadiše i koja voli šminku i ja dijelim samo svoje trikove, načina koji ja snimam, tako da ukoliko želite da saznate kako ja snimam, kako nosim šminku, i kako je kreiram, onda ostanite na ovom videu. E sad, prva stvar koju ćemo uraditi jeste, danas želim da vam pokažem tri palete koje ću koristiti od Maven Beauty-a. Maven Beauty sam vam već predstavila u jednom od prethodnih videa kada smo radili unboxing. Znači, ovo su tri palete koje ću koristiti danas. Prvu paletu koju ću koristiti za tranziciju je Medium Blend, ova, i koristit ću ovu ovdje najsvjetliju nijansu da započnem tranziciju za blendanje. Pobjegla mi je četkica, samo zekom. Ovo, evo mi, ova ovdje nijansa, najsvjetlija će ići prva i nju ću koristiti za prilaz, odnosno za blendanje, i krećem od vanjskog ugla. Znači, tako je ono kako ja volim. Krećem od vanjskog ugla i radim male kružne pokrete i idem prema unutrašnjem. Znači, ovaj ovdje dio, ne idem znači skroz do obrve, nego samo znači ovaj ovdje vanjski ugao, da na neki način napravim svjetao prijelaz, odnosno svjetao prijelaz, i da osjenčim kapke. Za sjenčenje vam treba malo duže vremena, tako da posvijetite pažnju ukoliko želite baš lijep prijelaz. Ja ću ubrzavati video da ne bi gubili vrijeme, ali ako želite blendanu, dobro izblendanu sjenu, uvijek morate posvijetiti pažnju blendanju. Tako da, ono što ja volim raditi, bi dobila ovaj kao cat, medium cat look, jeste da uvijek malo, znači, iznesem sjenu napolje na vanjski ugao. Evo ga, ovako. Jer dobijate onda jedna snatch look. E sad, sljedeća nijansa koju ću koristiti jeste ova smeđa ovdje. Znači, ukoliko želite da buildate make-up i želite da pravite lijepe tranzicije po bojama, morate ići od svjetlije prema tamnijoj. Ukoliko želite tako, ukoliko ne želite, onda vi kombinujete ono što vama najviše odgovara. Ja za ovu tranziciju ću koristiti 240 četkicu Fenty Beauty. I samo ću tapkat u vanjski ugao i onda svraćam na ovu prvobitnu četkicu, ovo je BH Cosmetics broj 8, i onda s njom blendam. Jer mi je ovo inače omiljena četkica za blendanje, jer je fluffy, mekana, ima duge dlake i jako lijepo i lagano mogu izblendat nisam s njom. Tako da ponovo isti potezi kružni sa vanjske strane prema unutrašnje. Sljedeća nijansa koja će biti posljednja jeste sa palete Basic Define, Basic Beat Define, i koristit ću ovu ovdje, evo je smeđu, najtamniju za zadnji prelaz, evo je ovdje, i ponovo ću sa Fenty četkicom, samo znači tako malo blago, pošto su pigmentne, natapkat i nanijed ovdje ispod na vanjski ugao, evo ga. Znači samo natapkam, tapkanjem nanosim boju na kapke i onda s ovom četkicom je blendam. Odnosno blendam ih zajedno da bude prelaz blendan i da ne bude nikakvih oštrih linija. Evo ga, to je to. Uvijek se možete poslije vratiti ukoliko želite,
i popraviti, ali gledajte dok gledate da izgledate lijepo, da posjetite pažnju. Što više gledanje, da se ne morate vraćati, bit će vam dosta jednostavniji. Sad ću sa običnom flat četkicom, koja izgleda ovako, koristiti ponovo drugu boju, drugu nijansu smeđe boje. To je ova ovdje koju smo koristili kao drugu. I s njom ću da uradim sjenu ispod vodene linije. Sad da vidim, a mislim da je to ta. Znači, za ovo vam je potrebna ravna flat pljosnata, pardon, četkica. I idite što bliže vodenoj liniji. Posle ovog ću koristiti ponovo prvu paletu i ovu ovdje najsvjetliju nijansu za srednji dio kapka. Koristit ću prst jer mi je na neki način najlakše nanijeti prstom boju kada je u pitanju eyelid ili ovaj ovdje srednji. I ovu koristim na neki način da ovaj ovdje srednji dio dođe do izražaja, jer ćemo sad nakon ovog staviti gliter. To sam htjela reći. E sad, s obzirom da uvijek kad nanosite prstom sjenu, pogotovo na središnji dio, malo se izmrlja, tako da volim uvijek poslije toga da ponovo prijeđem sa ovom četkicom običnom za blendanje, da ne bi bilo nikakvih naglih prelaza i ružnih prelaza, ono vidljivih prelaza. E sad, još jedna stvar, kada blendate, pokušajte četkicu da držite što laganije pred kraj sami, jer ćete u to, na taj način dosta lakše izblendat, imat ćete kontrol na četkicom. Ja sam prije pravila grešku, ja sam se bukvalno smislu ovako šmikala. I zato sam imala problem sa blendanjem, zato sam imala problem sa konturisanjem, na primjer kad radim kontur i te stvari, jer sam pregrubo držala četkicu i onda mi je na neki način bilo dosta teže da izblendam i boje su mi ostajale jače na dijelovima na kojima nisu trebale. Tako da, slobodno opustite ruku i lagano, znači pokretima idete prema unutra blendanje i to je to. Znači nećete imati nikakvih problema. E sad, uzet ću paletu Basic Beat Spotlight, koja je inače highlight sjena, highlight paleta za sjenu. Imamo prelijepe 4 nijanse. Ja ću koristiti ovu ovdje rozu za unutrašnji, ne za unutrašnji ugao, za središnji ugao, jer želim da dobijem, kao što vidite na ovoj strani, gliter. Ponovo prstom nanosim i samo tapkam. Evo ga. Znači na ovaj ovdje središnji ugao. Pokazala sam vam opciju ukoliko želite i volite mat sjenu, onda znači nemojte dodavati ovaj gliter na kraju. Ostavite mat, ja volim obje opcije, volim i mat, volim i gliter, zavisi znači kako taj dan se osjećam i kakva mi je odjeća i šta želim, znači kako želim da se našminkam. Tako da danas sam odlučila da ipak idem sa gliterom. I onda ću uzeti za unutrašnji ugao highlighter koji se zove Drapped Up, također Maven Beauty, prelijepa nijansa pink, zlatna šampanjac nijansa, možda više pink šampanjac nijansa i s njom ću popuniti vanjski ugao. Koristit ću Sedoninu četkicu EB11 i natakat ću je znači ovdje na vrhu i evo ga, ovo koristim znači za unutrašnji ugao, ako sam nekako čela vanjski greška, da highlightujem unutrašnji ugao i da dam dodatno sjaj i pažnju da usmjerim ovdje na ovaj unutrašnji ugao. Također, ko voli, možete staviti i ispod obrva, ja nešto ne volim, prije sam voljela, ali više ne volim. Da bi upotpunili ovaj look, trebaju nam trepuše. Ja sam uzela, pokazat ću vam, evo sam da nanesem ljepilo. Ljepilo koje koristim za trepuše je Ardell obično bijelo ljepilo koje mi je najbolje. Ne volim da koristim crna ljepila, zato što ako pogrešim, naravno da ostaje i onda mi se uvijek to sve izmrlja, bla bla bla. Crna ljepila mogu koristiti jedino kad radim tuš i to mi je najbolja opcija za tuš. No međutim, ono što ja volim da uradim jeste da uzmem običnu trepušu koje izgledaju što prirodnije i da je popolovim na pola. I onda uzmem ovaj donji kraj i samo ga zalijepim na vanjski ugao. Ne znam zašto, prije sam volila ono baš trepuše da mi uvijek budu pop-up, da budu u prvom planu. I nemojte sad pogrešno, kada radim neki glam make-up, kada imam neki veliki event, kada imam neku ono žurku, ako joj baš želim da se make-up i šminka što više ističe, onda stavljam pune trepuše. Međutim, za dnevnu varijantu, evo sam da nju zalijepim,
Etnoksalo sushi za dnevnu varijantu i za noćnu, jednostavniju varijantu. Volim više ovako samo polke, tako ih ja zovem, pola trepuša, odnosno polke. I ono što je veoma bitno kada nesete ljepilo, jeste da sačekate par sekundi da vam je lakše zalijepiti. Ja uvijek lijepim trepuše sa ovom pincetom za trepuše. Možete koristiti i običnu za obrve, jer na neki način imam veću kontrolu. I ono što volim da uradim kad zalijepim trepušu jeste da je ovako, znači, pritisnim s obje strane, da bi se zalijepila na moje prirodne trepše. Sljedeća stvar je maskara. Neko voli, znači ovo je sve stvar izbora, neko voli da nanese maskaru prije nego što zalijepi trepše, neko voli da nanese posle. Ja sam osoba koja volim da nanesem posle, ne znam zašto, ali volim način kako se konektuju trepuše zajedno sa ovim umjetnim, kad ih prvo zalijepim pa onda nanesem maskaru. Ovo je glavni i finalni rezultat kada je u pitanju današnji make-up i šminka. Ovo je jedan od omiljenih make-upa, u posljednje vrijeme volim ove nude, smeđe, boju me sa nijanse. I ovo je nešto što ja definitivno mogu nositi i preko dana kada snimam i na večer za posebne evente. Možda nekad preko dana samo blaže oči ili blaži ruž da napravite neki balans. Ali definitivno šminka koju možete iskoristiti i za posebne prilike, svadbe, maturu, nešto tako. Ili jednostavno koliko volite da se šminkate, možete se šminkati tako čitav dan. Koga briga, tako bitno da se vama sviđa. E sad, to je to što se tiče današnjeg make-up tutoriala. Pišite mi dole u komentarima da li želite više ovakvog make-upa, da li želite više ovakvih tutoriala i na domaćem kanalu. Ukoliko želite obične kratke videe, nemojte zaboraviti pogledati ih na Instagramu i TikToku, jer su brži i možete ono vidjeti za čas kako se našminkam. A ukoliko volite ove, naravno, ostanite ovdje na ovakvom videu i na još ovakvim videima koji dolaze. Ako sam to lijepo rekla. Uglavnom, hvala vam puno što ste gledali još jedan video. Nemojte se zaboraviti pretplatiti. Lajkajte ovaj video ukoliko vam se svidio. Pogledajte dole opis. Imate direktan link za Maven Beauty proizvode koji se prodaju ekskluzivno na Fashion Novoj. I podijelite se nama stvari, trikove kada je u pitanju šminka, koliko mislite da nešto trebamo znati. Ostavite dole u komentarima, podijelite i ispišite nam sve. Koji su vam nijanse, kako volite da se šminkate, koji su vam trikovi, znači sve. Da imamo ovdje i na domaćem kanalu jednu malu make-up community. To sam htjela reći. Volim vas puno sve i do sljedećeg puta. Ćao!